U organizaciji Udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja u nedjelju je obilježena godišnjica pogibije Zlatnih Ljiljana, Ahmić Zijada poginulog 28.1992. i Ahmić Uzeira poginulog 12.6.1993. godine iz sela Holići iz Kralupskog dijela Visočke općine. Ovom prilikom otkrivena je i spomen ploča poginulim borcima šehidima Armije Republike BiH iz sela Holići. Na ploči su uklesana imena boraca. Ahmić Džemala Idriz poginuo 11.6.1992. Ahmić Ibrahima Enver poginuo 7.1.1993. Jašarević Ibrahima Mujo poginuo 14.3.1993. Jašarević Zihnije Senad poginuo 12.4.1995. Jašarević Izeta Zikret poginuo 7.5.1992. Ismajić BG Dževad poginuo 6.2.1994. godine, kao i civilna žrtva rata, desetogodišnji Zerdo Džemila Amel. Naime, ideja je potekla prije 2 godine za izgradnju ovog spomen obilježja šehidima mjesta Holići. Evo, hvala Bogu, spomen obilježje je ugledalo svjetla dana. Prije svega, zahvalnost pripada vama mještanima, a zatim svima onima koji su dali učešće u realizaciji ovog projekta. Kad to kažem, mislim prije svega na općinu Visoko koja je finansirala ovaj projekat. Naime, ovaj projekat nije do kraja završen. Slijedi još nekoliko radnji koje će učiniti ovo mjesto ovdje lijepim i primjerenim za ovako nešto. Naime, planirano je da se izvrši pokrivanje ovog pomen obilježja, što će sigurno ukrasiti dodatno ovo mjesto i što će produžiti vijek trajanja ovog spomen obilježja. Ovo će u budući biti godišnje sjetište u povodu obilježavanja godišnjice pogibija Zlatnih Ljiljana, ali isto tako i šehida koji su sad na ovoj ploči. I moj je prijedlog da to bude dan šehida mjesta Holić. Onog dana kad obilježavam godišnjicu pogibija ove dvojice Ljiljana, to bude dan šehida mjesta Holić. Jer kao što vidimo i sami, svi mještani Holića su na ovaj dan ovdje prisutni. Potom su prisutni obišli mezari u Holićima gdje su proučili fatihu.